Evo posljedica neuspjelog bombaškog napada na kuću gdje žive monasi u srijedu veče. Ovo je već četvrtak ujutru. Jedna je flaša bačena pod auto, evo vidi se zapaljene krpa, ali nije eksplodirala na sreću. Druga je nedaleko od nje. Izgleda mi pokušaj bacanja improvizovane naprave na kuću. Eto, ostvaruju se one prijetnje da će nam zapaliti kuću.